A jeste za vodu možda, jeste žedni? Imamo vode ako treba. Predsjednik Ronilačkog kluba javne vatrogasne postrojbe grada Zagreba. Evo danas smo došli ovdje na Savu, znači na ovaj zapadni dio Zagreba, gdje smo kroz naše redovne aktivnosti, obuke i radova na vodi uočili veliki broj auto olupina i evo danas smo pod organizacijom kluba, a uz pomoć javne vatrogasne postrojbe odlučili očistiti te. Sve olupine koje smo vidjeli i koje vadimo danas i ovih dana smo kroz naše redovne aktivnosti provođenja akcija spašavanja, znači osoba ili životinja čak, uočili i evo danas smo ovaj lijepi dan iskoristili da te olupine i počistimo. Svaki tjedan imamo akciju na Savi. Bilo znači potraga za utopljenicima, bilo za nekakvim materijalnim dobarima, pa smo imali i one teglenice koje su bile otele tamo. Evo, neki dan smo imali osobu dole ispod kaskada utopljenika. Prošli tjedan je, evo, na ovom dijelu smo tražili utopljenicu jednom. Evo, znači, svaki tjedan je neka akcija na Savi. Ja mislim da je 10 sve skupa koje smo locirali, neke su već izvađene, a danas nam je još ova jedna i još 5 je ostalo gore uzvodno, jel? Sve uzvodno gore pa do granice ovoga grada Zagreba, ali to je prije Zaprešića. A po ono što ste uspjeli vidjeti na tim limovima, jel se vidi broj šasije i šta što bi se moglo utvrditi eventualno, policija poslije? A ne znam, da, teško. Niste ni gledali. Da. Mislim, one su uništene, prohrđane i to sad je moguća neka identifikacija, teško je reći. Pa da, malo je poznato da vatrogasci, osim što gase požare, odrađuju pun cijeli niz drugih tehničkih intervencija, spašavanje od vode. Nažalost, kad govorimo o Savi, uglavnom su to vrlo teške životne situacije, tako da smo mi zaista na tjednoj bazi na rijeci Savi. Na sreću nekakvih prometnih nesreća velikih nije bilo, no moramo biti spremni za sve situacije, pa i za nekako spašavanje iz vozila iz Save. Tako da moram priznati da smo iskoristili ovu situaciju malo da provjerimo način rada našeg ronilačkog tima, tima za spašavanje na vodi i da malo još uvijek vidimo tu naš opremu za spašavanje, kako radi oko vode i ispod vode. Ima još jednu. Mi ćemo se kupiti.